Lijep pozdrav svima. Konferencija za medije pred utakmicu Željezničar Zrinski u okviru VV Lige Bosne i Hercegovine. S nama je trener Zrinskog Igor Štimac. Gospodine Štimac, okrećete se domaćim izazovima, igrate na gostovanju kod u ovom trenutku vodeći momčadi prvenstva Bosne i Hercegovine. Jeste, imali smo iscrpljujuću utakmicu neki dan u play-offu Europske lige. Naravno moramo vidjeti kakvi smo sa svježinom, koliko igrača nam je pod nekakvim upitnikom i sa kojim kadrom krenuti u vrlo ozbiljnu utakmicu, ali na jednom predivnom gostovanju kod nogometnih romantičara u Sarajevu, u jednoj predivnoj atmosferi i radujemo se tom susretu. Koliko ste uspjeli u kratko vrijeme upoznati se sa BiH nogometom, a prije svega sa ekipom Željezničara? Pa poprilično. Pratio sam ja i ranije BiH ligu, ove važnije utakmice, znam većinu igrača, tako da oko toga nemam problema. Mislim da je na nama prvenstveno da sebe dovedemo u jednu fazu korekcije kad je u pitanju realizacija igra u zadnjoj trećini, jer vidljivo je da energije ima, vidljivo je da je disciplina tu koja boravi na terenu tijekom svih 90 minuta. Rekao bih da u svim elementima nogometne igre mamimo pljesak, ali nam nedostaje ta točka na i. Kruna svega, a to su golovi. Prema tome, to je onaj dio za koji moramo naći vremena, raditi puno više, usavršiti te elemente i dovesti igrače u fazu samopouzdanja u kojem će besprijekorno dobri biti ispred gola protivničkog. Puno truda, puno zalaganja u duelu sa ekipom Utrehta, sigurno je težak teren uradio svoje, odnosno dodatno opteretio nogometaše. Koliko se kod njih osjeti umor nakon Utrehta? Vidi, ja sam silno ponosan na naše momke, na način kako su neopterećeno ušli u utakmicu protiv izuzetno jakog protivnika, kako su izdominirali u mnogim elementima nogometne igre jednu snažnu momčad, nogometno modernu, koja ima izuzetnu vrijednost, dakle 10 puta su vrijedniji od nas na tržištu. Prema tome nema sumnje da imamo kapacitete, na nama je da ih što bolje iskoristimo. Mi se okrećemo ponovno u ekipi Željezničara. Kao igrač nastupali ste na Grbavici. Kakve vas uspomene vežu za taj stadion? Pa uvijek sam s radošću išao tamo igrati, zato što znam da me čeka i publika koja razumije nogomet, da me čeka jedno ugodno nogometno okruženje i dobar teren i mislim da će tako biti i ovaj put i da će dva među najboljim takmacima nogometnim u BiH se sučeliti da vidimo gdje ko stoji u ovom trenutku. Mi ćemo naravno vrlo jasno i otvoreno ići po 3 boda jer u ovoj situaciji u kojoj imamo popriličan broj zaostalih utakmica, želja nam je što ranije se priključiti samome vrhu, prema tome odavde i s ovog mjesta najavljujemo dolazak u Sarajevo po 3 boda. Trener, spominjao ste te probleme u realizaciji u posljednjoj trećini. Možemo li možda očekivati uskoro debi Milana Šikanjića? Prošli stručni stožer ga je dosta hvalio, govorio da se dosta zalaže na treningu, pa možemo očekivati s obzirom na te probleme njegov debi. Pa vidjet ćemo, debi će doći kad procijenim da je to najadekvatnije i za momčada i za Milana. Prema tome on je vrlo vrijedan na treninzima i iskazuje određene kvalitete ispred gola, postoje određene stvari koje želim korigirati još kod njega, koje su vezane za suradnju i druge elemente u igri, ali moram ga pohvaliti. Strpljiv je, radi, njegova će šansa doći, da li će to biti sada u Sarajevu protiv Želje ili negdje drugdje, vidjet ćemo. Kakvo je stanje s pridošlim igračima i kada tipa Janjić, Velkovski i Đurasek, možemo li uskoro također njihov debi očekivati i kako ste zadovoljni s debijem Vrankovića u utakmici protiv Utrehta? Pa neke stvari su na čekanju po pitanju boravišnih ovih dozvola i radnih dozvola, tako da naravno moramo poštovati legitimnu proceduru u državi. Kad igrači steknu pravo nastupa, ovi koji još nemaju, bit ćemo sretni jer vidimo na terenu da će donijeti ekstra kvalitet momčadi. Moram reći da svi vrijedno rade, svi se trude. Utvrdili smo jedan model natjecanja među njima i vrlo jasno im je da nema onih koji su predodređeni da igraju. Teren je jedino mjerilo, a svaki novi dan je novi izazov. Prema tome to je jedini postulat po kojem se ravnamo. Oni koji prate zadatke koje dajem, oni koji slušaju, oni koje ne treba 3 puta upozoriti na istu stvar, ti idu naprijed, a ostali moraju čekati svoju šansu.
Treneru, i na prošloj presici, evo i danas spominjete osvježavanje momčadi i tako dalje, vidjet ćete koju u kakvom stanju. Možete li nam otkriti metodu kako to radite? Je li to, ne znam, laktati nekakvi ili nešto, neki sličan metod? Dobro, za sada u tim detaljima vam mogu reći da mi kao momčad imamo na svakoj poziciji 2 do 3 vrlo podjednaka igrača. Vrlo podjednaka. I u ovoj fazi kad imamo utakmice četvrtkom i nedjeljom, ja nemam apsolutno nikakvu bojazan da kombiniram sa rotiranjem kako bih dobio neophodnu svježinu za ono što želimo igrati. A ono što mi igramo je visoki pressing i jedna dominacija nad protivnikom bez obzira na njegovo ime. Dakle, treba igrati visoko na protivničkoj polovici. Ako nas probiju, onda čvrsto u srednjem bloku i sa dosta rizika, poprilično rizika u zadnjoj liniji. Prema tome imamo brzinsku sposobnost što se tiče zadnje linije, tako da se možemo držati visoko. Imamo pokretljive igrače sa dobrim plućima u sredini terena koji imaju i visinu, dakle mogu izdominirati u skok igri i dobri su na drugoj lopti. Prema tome želimo biti što bliže protivničkom golu prilikom oduzimanja lopti, tako da možemo u tom otvaranju samom protivnika i ugroziti. Kad kažem nemam bojazan, onda jasno da su svi igrači poprilično spremni u natjecateljskom naboju. Dakle, koga god stavim, taj će dati svoj maksimum. Vidjeli ste koliko rotiramo sa stoperima. Naravno, tu vodimo računa o onima koji su u određenoj starosnoj dobi. Kad je u pitanju nogometni život, nogometni vijek, da ih ne izložimo previše, da ne dođe do ozljeda kojih je bilo u prošlosti pa su bili roviti, a na ovaj način izbjegavamo ozljede. Sad u ovoj utakmici europskoj imali smo 4 igrača koji imaju posljedice od te utakmice, koji su bili na određenim tretmanima. Danas ćemo vidjeti i provjeriti njihov status i stanje. Ono što je moje pravilo prilikom odabira je da ni u kojem slučaju ne uzima nijednog igrača koji nije 100% spreman za svih 90 minuta. Treneru, ova pozicija naše desetke, prije vašeg dolaska dosta se tu izmjenjivalo igrača koji zapravo nisu klasična desetka, Ivančić, Ćavar, Pranjić, pa smo često njihove kvalitete gubili jer ih nema na svojim prirodnim pozicijama. Je li, evo vi ste otkrili sada Abramović na toj poziciji, je li to nešto dugoročno na što računate možda? Pa vidjet ćemo. Karlo se, iako je malo bio u bojazni kako će to ispast, ali mislim da smo tu tremu razbili sa jednim razgovorom ugodnim, ja i on, jer to je jedna ugodna pozicija. Pozicija u kojoj si slobodan tražiti prostore, kretati se u rupama protivničkim i pozicionirati se najbolje u odnosu na svog igrača koji ima loptu. Dakle, to su igrači koji u biti trebaju stvarati pomutnju između dvije protivničke linije, pronaći slobodu i onda dovesti do izražaja svoju kreativnost. Karlo izvrsno reagirao, a sam odabir njega za tu poziciju je bio vrlo jednostavan, jer Karlo je igrač koji ima niz atributa koje treba imati moderan nogometaš. Dakle, ima jednu izvrsnu brzinsku sposobnost, ima jednu fantastičnu agresiju, bez lopte i sa loptom je okomit, ne gubi vrijeme, nema previše dodira na lopti, rekao bih, i igrač je koji je u stanju pobjeći bez lopte protivniku iza leđa, tako da on iz tog drugog plana može ugroziti bilo kojeg protivnika sa svojom brzinom. Naravno, jako dobro najposlužio u ovoj utakmici protiv Utrehta, a bio mi je važan na toj poziciji iz drugog razloga, onog defanzivnog, jer je imao zadatak eliminirati njihovog najboljeg igrača sa brojem 21. Trkački je to fenomenalno napravio, izmorio ga, izmučio toliko da je lipsao zadnjih 20 minuta i padao na koljena praktično od trke i umora tražeći prostor da ima kontakt sa loptom pored Karla koji ga je pratio stalno. Tako da, vidite, pojedine utakmice će zahtijevati specifične zadatke, a svi igrači moraju biti spremni prihvatiti zadatak objeručke kad im ga dam, da bi pokazali da im je mjesto tu. Vrlo jednostavno. Trener Željezničar ima neke kartonirane igrače, navodno neke ozlijeđene. Očekujete li da će možda agresivnijim pristupom pokušati nadomestiti taj neki sad manjak prvotimaca?
I kako mislite odgovoriti na to? Pa Željo ima dovoljno kvalitete u svojim redovima, jednako kao i mi, da nadomjesti pojedine izostanke ili problematične pozicije kad su u pitanju neki igrači koji imaju probleme. Tako da u ovom trenutku mi radimo na sebi, na poboljšanju onih dijelova vlastite igre koji su nam nužni da bi rasli kao momčadi, kao pojedinci, a paralelno s tim naravno pripremamo i sve što je potrebno teoretski da upoznamo igrače sa kvalitetom protivnika, sa onim što su u stanju napraviti, na koji način nam mogu nauditi da to spriječimo, isto kao i sa upoznavanjem naše momčadi sa manama protivnika koje moramo iskoristiti. Tako i ovaj put. Trener, spomenuli smo Karla Abramovića, on i Jakub Pranjić prije nekih 7-8 mjeseci stigli su Zrinski iz ekipe Jaruna, ugradili važne pogodke u nastup prvaka za ekipu Zrinskog, dva izuzetno mlada, perspektivna nogometaša. Koliko je njihov zapravo potencijal? Vidjet ćemo. Ja sam jako ugodno iznenađen sa kvalitetom kadra koji Zrinski ima, a tu treba odati počast ljudima koji su u klubu i koji su skautirali, pratili i doveli te igrače. Puno njih može igrati bez problema ikakvih na višim razinama. Ja ću se potruditi da im taj kvalitet podignemo na još višu razinu i da u buduće igrači odavde odlaze uz puno veće iznose nego što je to bilo do sada.